Na prvu akciju u veljači krv je jučer u Gradsko društvo Crvenog križa u Slavonskom Brodu došlo dati više od 50 darivatelja. Manje od očekivanog, ali opet razumljivo s obzirom na okolnosti. Akcija pristupilo više od 50 osoba, ali 49 dalo krv. Za cjelodnevno davanje obično imamo više davatelja, međutim uvjeti su korone i vrhunac je COVID-a i zapravo je pravo čudo da smo i toliko uspjeli doza krvi prikupiti jučerašnjim davanjem. A u prošloj pandemijskoj godini, podsjeća ravnateljica Matanović, prikupljeno je doza krvi gotovo koliko je i planirano. U ovoj godini planira se isti broj doza, 3400. Grad Slavonski Brod i 16 pripadajućih općina tijekom godine prikupe po planu oko 3400 doza. Evo, prošle godine smo gotovo 100% ispunili plan, unatoč COVID-u. Ove godine nadamo se da ćemo taj plan ispuniti, nastojati privući mlade osobe i nove davatelje krvi, jer svaka darivana doza je doista velika pomoć svakom od pacijenata, odnosno osoba u potrebi. Plan je provesti 79 akcija darivanja krvi, što u prostorijama Društva Crvenog križa u Slavonskom Brodu svake srijede, što po općinama. U 10 općina imamo organizirano također prikupljanje 3 puta godišnje, tako da evo, osim mjesta na kojima su općina i grad, imamo uvijek svake godine i sveučilište Slavonski Brod i svakako evo, u Đakovu još 3 darivanja koje evo, vojska pribavi dovoljne doze krvi. Crveni križ redovito poziva registrirane darivatelje krvi na akcije, jer stalne su potrebe za zalihama ove tekućine koja život znači. Činimo sve moguće, pa i na ovakav način, preko medija, da pozovemo svakog onoga koji je zdrav, koji ima 18, više od 18 godina, do 65, a tko je može dati krv, da provjeri još jedanput svojim dolaskom i liječničkim pregledom na samom mjestu davanja krvi, da može dati tu dozu krvi potrebno svim onima koji su u potrebi. Uz darivanje krvi, Crveni križ u ovoj godini nastavlja provoditi i projekte podjele paketa pomoći socijalno ugroženim osobama i pojedincima kroz europski program FEAD. Mi u okviru pomoći najugroženijima i u svrhu smanjenja siromaštva ukupno imamo 3 FEAD-a, znači sa društvom Crvenog križa iz Županje, hranu i higijenu, naš je, kao što sam rekla, školska oprema i sa kostajnicom koja je nositelj imamo školski pribor. Tako da smo pokrili doista gotovo sve potrebe naših ugroženih i onih koji su u potrebi i nastojimo i izvan tih projekata pomoći svima. Pa je tako u ovoj godini u planu nabavka 911 paketa školske opreme za osnovnoškolce s područja Brodsko-posavske, Vukovarsko-srijemske i Sisačko-moslavačke županije. Jako je važno reći da su to doista podaci našeg centra za socijalno, koji su obitelji i djeca koji su primaju ZMN i svakako još dodatni kriteriji kojima su obitelji ugrožene socijalno, takva djeca će imati mogućnost dobiti, znači, trenerke, tenisice, majice, sve potrebno za evo, školsku opremu za tu godinu. Jako puno je obitelji u materijalnoj oskudici, posebno u ruralnim područjima kojima Crveni križ u suradnji s općinama redovito dostavlja pakete hrane i higijenskih artikala. Evo, nastojimo doista sa općinama, s načelnicima općina i sa njihovim zaposlenicima organizirati dostavu svakom našem korisniku, svakako da imamo organizirane podjele i to najčešće u gradu i po općinama, a dodatno još ukoliko obitelji doista ne mogu same doći po tu opremu ili hranu ili higijenu, ovisno toga što se dijeli, tada onda društvo evo, uskoči i svojim prijevozom odveze krajnjem korisniku taj paket. Sve informacije o kriterijima i mogućnostima primanja humanitarne pomoći od Crvenog križa, kao i vezano uz darivanje krvi, možete potražiti na web stranici i društvenim mrežama Gradskog društva i dakako na lokaciji Kumičićeva 3 u zgradi HŽ-a neposredno uz kružni tok na križanju s Budakovom.